Jedna od pet žena će tijekom života doživjeti pokušaj silovanja ili silovanje. Isto tako, jedna od petero djece će do 18. godine života doživjeti neki od oblika seksualnog zlostavljanja, daleko češće djevojčice. Pravilu 4, djevojčice 1 dječak. Tko su najčešće počinitelji seksualnog nasilja? Jesu li to članovi uske obitelji? Jesu to možda nadređeni na poslu? Jesu li to, možemo li klasificirati? Ima li među njima i podosta muškaraca za koje bi, da ne znamo, rekli da su uzorni građani? Ja mislim da prije svega trebamo razbiti sve te velike predrasude o nekim čudnim likovima čim ih vidite, odmah ih prepoznate. Većina počinitelja seksualnog nasilja i nad djecom i nad ženama su muškarci koje ni po čemu ne možemo razlikovati. Dakle, te cijela fama oko tog real rape mita, mita o pravnom silovanju, nepoznati počinitelj u mračnom napuštenom dijelu grada po noći, čim ga vidite znate da je opasna osoba, ima oružje, svašta nešto, ili s druge strane vezanje uz ljude koji su psihički ili imaju psihijatrijske smetnje je zapravo potpuno izmišljena. Većina počinitelja ni po čemu se ne razlikuje od svih ljudi koji nas okružuju. Ne samo što se ne razlikuje, nego zapravo za većinu počinitelja mi ne znamo da su počinitelji. I to je možda ono što je najveći problem. Tako da, i onda još pogotovo ako uzmemo u obzir seksualno nasilje nad djecom, gdje imamo počinitelje koji se stvarno iz petnih žila trude, ostavi dojam da su nevjerovatno dobri članovi zajednice, sjajni susjedi i odlični roditelji, uključit će se u sve, bit će prisutni u svemu, jer na taj način grade taj svoj status i tu poziciju nedodirljivosti. Pa ono što je činjenica, da u većini slučajeva 93% počinitelja seksualnog nasilja nad djecom jesu poznate osobe, od čega opet jako vam varira od dobi. Kod mlađe djece to najčešće jesu članovi obitelji, otac, biološki otac, onda je očuh, djed, stric, članovi obitelji u svim varijantama uključujući i braću. Opet u poziciji moći na način da su starija ili da imaju drugačiji oblik moći. Tako da kažem, tu jako vam varira kod djece u dobi, ali u većini slučajeva, bez obzira na dob su poznati, a kod žena kad gledamo, opet je nevjerovatno visoka proporcija poznatih osoba od kojih su vrlo često partneri, bivši partneri. Tako da da. I ne možemo ih razlikovati. Mislim da nam to svima stalno treba zvoniti, a ono što se u pravilu događa i kod femicida, kad se medijski izvještava o tome i o seksualnom nasilju i na ženama i na djecom, kreće ona vječito intervjuiranje susjeda i rodbine, kako je bio divan čovjek, ko bi rekao, od uvijek je bio predivan, divan susjed, sve je radio. Prije svega kod je to relevantno, jer za većinu slučajeva, kao što kažem, nećemo nikad saznat. Ne samo kod odraslih osoba, gdje je oko 5% prijave. 5% prijava za seksualno nasilje. Kako da ih prijava tako malo? Jer to stvar posljedica tabuiziranosti seksualnog nasilja u Hrvatskoj? To je prije svega posljedica postojanja nevjerovatne količine predrasuda vezanih u seksualno nasilje. Koje opet sad, gdje je sad i rut od toga? Možemo ga tražiti u patrijarhatu, odnosu prema ženama, žene kao vlasništvo, žensko tijelo tu služe za zadovoljenje i muške potrebe. Ali ono što je činjenica, vi kad gledate zašto se ne prijavljuju ili koji je generalni odnos, mi smo društvo koje nemamo još uvijek sustavnu prevenciju protiv seksualnog nasilja, iako ženska soba stvarno intenzivno godinama radi na tome i za srednje i sad ćemo imati za osnovne škole. Međutim, mi prenosimo, perpetuiramo postojeće predrasude. Naše predrasude o seksualnom nasilju sve su uvijek u istom smjeru. Sumnjaju iskaz žrtve, ne vjeruju ono što je rekla, minimaliziraju preživljeno nasilje, skini odgovornost sa počinitelja i prebaci na žrtvu. I tako izgleda ta nevjerovatna čarobna priča victim blaminga, odnosno ko to radi? Policija, pravosuđe? Gledajte, to radi društvo u cjelini. I sad ako imate situaciju da većina struka zapravo sustavno nema dovoljno kvalitetnu edukaciju ili vrlo često niti edukaciju o specifičnostima seksualnog nasilja, koje je užasno specifično. Mi nikako ne možemo to staviti u kategoriju svih drugih kaznenih djela. Zašto? Spada među tri najteža kaznena djela, uz pokušaj ubojstva, ubojstvo, oružanu pljačku i tu ide seksualno nasilje, koje je istovremeno najmanje prijavljena u cijelom svijetu, ne samo kod nas.